Prekopni smartfoni su ekskluziva izazivaju više pogleda od bilo kojeg klasičnog smartfona. Ne na youtube ali želite li biti primjećeni u javnosti sa smartfonom, nema dalje od ovog. Znam, jer koristim ih već godinama i smatram da su budućnost smartfona barem u onoj mjeri ukoliko su preklopni smartfoni, odnosno mobiteli, nekad bili u odnosu na klasične mobitele, onda... svačite me. A P50 Pocket je možda i najekskluzivniji smartfon do sad barem izgledom, jer koliko je Huawei posvetio pažnje njemu, vjerojatno se najbolje vidi po ovoj prepoznatljivoj teksturi. Vidjeli ste sigurno negdje na reklami ili na Instagramu vaše omiljene influencerke, nemam drugog objašnjenja za toliki broj upita za ovaj uređaj. Pa da odmah riješimo 10 najčešćih pitanja ili činjenica o ovom uređaju, jer možda je malo kasno za recenziju nakon toliko vremena, no kad ga već imam šteta bi bila da vam ne pokažem, baš je hit. Prvo pitanje je naravno da li je ovo 2D ili 3D tekstura. 3D je. Slušajte samo ovo. 3D. pripadnice ljepšeg spola vjerojatno sve već mjerkale ovaj uređaj jer definitivno je privukao veliku pažnju ženskog dijela publike čim bi ga ugledale. Ne sudim naravno, sviđa se i nekim muškarcima, ali to je nečudi jer izgledom je stvarno atraktivan, neobičan, najmanju ruku drugči. Znate kad na stolu vidite šest smartfona i ne znate koji je koji dok su onako fino posluženi, to se nam demonstrira na Instagramu, znaju svi koji me prate, a uglavnom s ovim, ne zabune, ovo ovaj, je samo jedan je ovakav, nema i dva. A drugo pitanje je naravno moja malenkost Misla Bušić. Da, ne to. Ok, ovo je jedini smartfon koji nema proreza kad se preklopi. Možda kad bi ka baš da niša nije točno, pa se nege neki dijelić možda vidi kao svjetlo da probija, mislim da se dobili odgovor. I da, jedini je kojem se pregib na zaslonu ne vidi, ni pod kojim kutem, <laughs> konačno. Doduše, možete ga vidjeti kad je zaslon isključen ili kad se svjetlo odbije od njega, ali ne u razlici u bojama kao što je to inače slučaj s ovakvim smartfonima. To je inače glavna zamjerka ekipe kad bi bila neki preklopnja kod mene i onda onako gleda sa strane i kao, e, pušta tebi ne smeta o tu, pa ja to direktno gledam. I da, zaslon je uspuno fantastičan, iz Hz za glatko skrolanje, dovoljno je svjetao na suncu, siguran sam da ćete biti oduševljeni s njim, vjerojatno je možda malo podložni o grebotinama, ali dobro, to je prekotni smartphone, No, nije samo unutrašnji dobar, nego i vanjski. Iako mu rezolucija baš to ne sugerira, dovoljno je oštar za sve potrebe i dovoljno svijetao da buhotite selfie na suncu. A i super će poslušati za novo pristigle obavijesti, tako da brzinski možete baciti oko na njih. Ali pa se vanjske strane, koliko je pažnje posljednjeno dizajnu tako da i sama bljeskalica izgleda ko briljant. Naravno, nije to briljant nek, neki kristalić ili možda barem tako izgleda, duše nisam nija siguran. Koliko sam shvatio, u njoj je skrivena ta neka posebna tehnologija koja analizira boje dok ste negdje u mračnom prostoru ili možda čak i na svjetlo. Ima tu neki koma tehnologije koji je baš nešto poseban, sad da ne, ne proučavam previše. Idemo na debljinu uređaja jer to me dosta ljudi pita ono kao jel to stane u džep traperica? ti kako ne bi Teško je dočarati zapravo tu debljinu jer ono vjerojatno ga niste vidjeli, a ste klasične smartfone, pa zamislite klasičan smartphone onda ga strpate u neku silikonsku maskicu, recimo je ovaj P50 Pro. Dobro, ne baš silikonsku, nego možda neku deblju. I sad kao, jel smeta ta debljina? Pa ako vam ne smeta klasičan smartphone, neće sigurno ni ovaj. Ali ako vam klasični smartphone smeta, šanse su da će vam ovaj svejedno stati u džep, jer u džepu se obično pliči, nego, razumijete, znači, Svaćate, stane u džep. Uglavnom, ako imate neki baš preuzak džep, treba vam top torbice. Nećete valjda na špicu bez top torbice, normalno. A neku od ovih tu vam ujedno i poklanjam objasnit ću vam malo kasnije kako. Pazite, ovu maskicu koju dobivate u kutiji, mislim, to je Huawei stvarno lijepo dizajnirao, meni baš, baš lijepo izgleda. To je neki polikarbonat, prozirni, vidite i sami. Uglavnom, lijep dodatak. Ovo sam dobavate ga i poklon, tako da nećete morati ići hodati po shopping centrima i tražiti gdje te ima maskice za PPDS pocket. Ma s debljini bilo je pitanje i jel prevelik kad se otlopi jer je kao 6.9 inča, to je skoro 7 inča tablet. Pa gledajte kako kome, definitivno nije malena. Ako se tražili kompaktni smartphone s kojim jednom rukom možete baš sve raditi, e pa to baš i nije ovaj ali ako ste tražili kompaktni smartfon koji vam stane u džep, a da pritom kad ga izvedete iz džepa i otlopite da imate dovoljno velik zaslon za sve vaše sadržaje što želite gledati, filmove, serije, dopisivaca i sl. E, onda je ovaj dobar. Realno, za male ruke danas nema kompaktnog smartfona s kojim ćete s jednom rukom sve napred. Ja imam velike ruke pa mi je problem uvijek dosegnuti vrh zaslona kako s kojim uređajem. Tako da priviknete se da koristite smartphone s dvije ruke jer s jednom rukom možete ono... Duše imate neke trikove u i to, ali boli uvo. A vjerojatno vas boli za Selfie, yep. selfie kamera baš i nije top topova, poslužite za video pozive, ali selfie na ovom uređaju su fantastični ako iskoristite stražnju kameru i dodatni zaslon, a to ćete valjda iskoristiti jer to je prednost preklopnih uređaja. Niti jedan smartphone nema toliko dobro selfie kameru s kojom ćete uhvatiti bolji selfie u odnosu na ovu stražnju. Inače, kamera na ovom P50 Pocketu je vjerojatno jedna od najboljih među svim imam čak u nekim uvjetima bih rekao da je bolje od P50 Pro, a oni koji su gledali moje recenzije za P50 Pro znaju da sam bio baš ono od oduševljen s njom jer P50 Pro ono top, top tako da imate tu negdje recenziju gore ako hoćete i nju pogledati, to je ipak ono vrh. Kažem, nije P50 Pocket bolji od ovoga, ali ima situacija gdje je. U svakom slučaju mislim da ćete biti zadovoljni s kamerama jer kamere su stvarno baš dobre kad smo već kod tih aplikacija, uvijek se postavlja pitanje je li istina da Huawei nema Android? Pa nije istina. Huawei ima Android, kao što vidite, Whatsapp, Instagram, je, aplikacije, ne znam, banke, Google mape, Chrome, YouTube, TikTok, Snapchat, Bolt, šta, ne znam, šta vi još više koristite. Onda kao, pa u čemu je što, zašto mi da kaže da ima Android? Pa gledajte, jer ima. Ono što nema je google servise, to je nešto sasvim drugo. Vi sve Googleove aplikacije možete instalirati, ali sinkronizacija s tim google aplikacijama, odnosno google servisima, neće raditi. Recimo, instalirate Google mape, vi možete nju koristiti za navigaciju, i vi vidite sve, di šta ste, ovo ono. Vidite i vaš neki omiljeni restoran. A kad dođete u restoran i uhvatite neku fotku, nećete moći objaviti recenziju na Google mapama ili ocijeniti restoran. To je recimo jedna stvar gdje vam trebaju Google-ovi servisi. Naravno, i to možete zaobići, tako da instalirate Gspace aplikaciju. Objasnio sam i to u jednom video tu negdje gore, ljevo desno nije bitno. Uglavnom, ako vas to zanima, slobodno bacite oko na taj video. Za 99,9% ko Korisnika smatram da ćete pronaći valjda sve aplikacije koje vam trebaju. Danas su stvarno iznimno male šanse da nađete baš neko koja ne radi. Evo recimo jedina aplikacija koju sam baš našao da ne radi je Android Auto. I to je to. Ako ne znate što je to, vjerojatno vam niti ne treba. Ako znate, e žao mi je. Gledajte, budimo realni, nije to savršeno rješenje, ono plug and play kao i sa nekim drugim uređajima, ali ako hoćete se minimalno potrudi, stvarno, nije to komplicirano, možete sve dobiti i na Huawei i radit će vam bez greške. A da bi to dugo tako radilo bez greške, je trebalo dobra baterija. Eh, preklopni smartphone je općenito imaju nešto slabiju bateriju u odnosu na klasične smartfone. Ovo ima 4000 mAh. E sad, ono što morate znati u vezi Huawei je to, pošto on nema te google servise, samim tim puno manje troši bateriju. Tako da 4000 mAh u Huawei se ponaša inače pa, puno bolje nego u nekom drugom smartfonu koji ima google servise, odnosno cijeli ostatak Android tabora. Nije to loše, zapravo za jedan preklopni smartphone možda bi čak rekao da je ovo najbolja baterija koju sam isprobao. U kutiji ćete dobiti i brzi punjač koji je oba na ovaj original, od 0 do 100 za 55 minuta. Ovo je definitivno najbrži preklopni smartphone što se punjenja tiče ima jedna stvar s kojom nisam zadovoljan, to je što nema bežično punjenje. Tako da, ako punite bežično vaš smartphone, morat ćete odustati toga ako želite P50 Pocket, a ako ga ne punite bežično, onda vam on, vjerojatno to neće ni smetati. Još jedna mana je ovih preklopnih uređaja, što najčešće nisu vodotporni, pa tako i ovaj nije vodotporan. Šta da radimo? Očito da nećete plivati svim u bazenu, ali u kao što bi Josip Zbajtboksa rekao, koliko vi ljudi znate da plivaju sa smartfonom? Evo, koliko? Ako vi plivate smartfona, evo recite mi dolje u komentarima. Dobro, nije naravno samo sa plivanjem jer ako ga stavite u stol na bircu, morat ćete malo pripaziti da ga neko ne zalije. Vjerojatno mu neće ništa biti, ali svejedno ja bi rađe pripazio što je malo onak naše naša se pohvaliti pa sad ja moram paziti. Očito da ovo nije najbolji Huawei kojega ima u ponudi, to bi bio ovaj P50 Pro, ali je najposebniji uređaj, ne samo Huawei, nego općenito je jedan od najposebnijih smartfona, pa je tim zaslužio i ovako jedan kratki video na mom kanalu, Eto, čisto kad sam ga već isprobao da vam ga pokažem, zašto ne. A isplate li ga se kupiti? Ako želite biti viđeni u društvu sa smartfonom, nema ekskluzivnijeg smartfona od ovoga. To vam garantiram. Gdje god da dođete, sigurno će primambiti pun kufer pogleda. Znam ekipe koje koriste druge smartfone i neke top kao to bože ekskluzivne i onda kad su vidjeli o, šta je to. U tom slučaju, ako želite baš biti viđeni, isplati se. Naravno zašto ne? Dobro, treba uzeti obzir i cijenu koja nije baš petrao niska, ali u ostalom svaki modni dodatak je iznimno skup. Pa tako i ova torbica koju poklanjam, odnosno jedna od ovih torbica koju poklanjam. Možete osvojiti sve što trebate, ne znam, lajkat like ovaj video i šerat ga na bilo kojoj društvenoj mreži. Podijelite mi skriša da se to šerali ili ne znam, napišite mi u inbox na Instagram ili pošaljite mailom neki dokaz da se to šerali ili šta ja znam. Napišite dolo u komentarima, stavite se, tako i je sve Izaberite koju god torbicu od ovih hoćete i u roku od nekih 15 dana ću odabrati jednog od pobjednika i dat mu tu torbicu samo da znate to je unikatni rad vrlo posebno torbice ispričat vam priču jednom kada se vidimo vi i ja koji ste osvojili to eto toliko od mene danas i vidimo se ići put